Drage učenice i dragi učenici, dobar dan i dobrodošli na još jedan sat glazbene kulture. Moje ime je Dorijana Škoro i ja ću vam danas nešto više ispričati o filmskoj glazbi. Za današnji sat bit će vam potrebna bilježnica i olovka, vaš udžbenik iz glazbene kulture te računalo tablet ili mobilni uređaj koji su vam spojeni na internet. I nego što započnemo sa obradom filmske glazbe, pogledat ćemo jednu akcijsku scenu iz svjetski poznatog filma Indiana Jones. I to na dva načina. Prvi će biti akcijska scena uz prigodnu glazbu, a drugi način bez nje. Slušajući i gledajući ovaj primjer, pokušajte odrediti može li se napeta ljubavna, vesela ili pustolovna scena iz filma doživjeti na isti način bez glazbe. Pa pogledajmo i poslušajmo. Nakon što smo pogledali isječak na dva različita načina, možemo zaključiti da je glazba u filmu od velike važnosti, te da bez nje jednostavno ne možemo zamisliti ni doživjeti takve scene u potpunosti. Pa, govoreći o filmskoj glazbi, možemo reći da je ona jedna od najomiljenijih glazbenih vrsta diljem svijeta. Ona se usko veže uz razvoj filmske industrije, a 1927. godine se pojavljuje prvi zvučni film zvan Pjevač džeza. Pa prije nego što se upoznamo sa drugim zanimljivim informacijama vezanim uz filmsku glazbu, pogledat ćemo kratki isječak iz filma poznatog glumca Charlia Chaplina, a vi pokušajte tijekom gledanja odrediti kako glazba upotpunjuje radnju filma bez riječi. Koje su to glazbene sastavnice u primjeru izražene i što to skladatelj upotrebljava kako bi dodatno ispričao radnju bez riječi. Gledajući primjer, mogli smo primijetiti da je glazba pratila pokrete glumca i lava na različite načine. Pratila ih je zanimljivim ritmovima ili razigranim melodijama, a kada je scena bila napetija, glazba je također dočaravala harmonijama takav ugođaj. Izvođač glazbe u pogledanom isječku bio orkestar, a takvu glazbu možemo primijetiti na samom početku razvoja filmske glazbe. Na fotografiji desno možete vidjeti projekcije njemih filmova uz pratnju orkestra i to uživo.
Ukoliko projekciju nije pratio orkestar, mogao ga je zamijeniti i solista nekom od instrumenata, a najčešće je to bio glasover. Vrlo često su se u filmovima izvodile klasične popularne skladbe, a pošto su u početku bili nijemi, glumci su naglašavali emocije ponekad pretjeranim ekspresijama lica kako bi dodatno publici dočarali osjećaje i situacije u kojima su se nalazili. 1950. godina dolazi do velike promjene u filmskoj glazbi, pojavljuje se jazz glazba, pa kao takva ima veliki utjecaj na samu filmsku glazbu, a za njezino korištenje u filmu zaslužan je svjetski poznat skladatelj Henry Mancini. Njega možemo vidjeti ovdje na sličici desno. Za svojeg djelovanja nagrađen je sa 20 Grammy i 4 Oscara, a jedno od najpoznatijih djela koje je skladao je upravo tema za Pink Panthera. A mi ćemo sada i pogledati i poslušati to njegovo značajno djelo, a vi tijekom slušanja pokušajte odrediti koji instrument iznosi temu djela. Slušajući i gledajući, mogli smo primijetiti da je temu dijela Pink Panthera iznio instrument saksofon, a i sami znamo da nam on pripada skupini drevenih puhačevih glazbala. Nakon utjecaja džeza na filmsku glazbu i samog njegovog ulaska, dolazi i do značajnog razvoja instrumenata, pa se tako i pojavljuju različiti, možemo reći, i poboljšani električni instrumenti. Tada se je synthesizer svidio skladateljima filmske glazbe jer su na njemu mogli u isto vrijeme proizvesti puno različitih zvukova i započeli su sa eksperimentiranjem do te mjere da je filmskoj glazbi zbog toga opala vrijednost, ali i popularnost. U međuvremenu, kako bi spasio ugled i popularnost filmske glazbe, pojavljuje se jedan od najznačajnijih skladatelja filmske glazbe, a to je John Williams. Njega također možemo vidjeti ovdje na sličici desno. Gotovo nema čovjeka na ovome svijetu koji nije poslušao jednu od njegovih izvrsnih skladbi za svjetski popularne filmove. Za svojeg djelovanja nagrađen je sa 5 Oscara za najbolju originalnu filmsku glazbu, ali je i često za nju bio i nominiran. A sada ćemo poslušati jedno od brojnih Williamsovih djela. Vi ćete tijekom slušanja ulomka prepoznati koje glazbalo iznosi temu djela, ugođe ulomka te sami naziv filma. Pa pogledajmo i poslušajmo. Thank you.
Slušajući i gledajući, mogli smo primijetiti da je glazbalo koje je iznijelo temu dijela bila čelesta, a i prikazana je bila na samom početku primjera. A ona nam pripada pod skupinu glazbala s tipkama. Ugođe ulomka bio je napet, misteriozan i vedar, a pretpostavljam da svi znate o kojem je filmu riječ, to je bio ulomak iz teme svjetski poznatog filma zvanog Harry Potter. Za Williamsa brojni stručnjaci govore kako posjeduje vještinu skladanja glazbe koja se u potpunosti može povezati s likom kojem je namijenjena i zahvaljujući takvoj glazbi publika se zapravo vrlo lako može povezati i poistovjetiti s likovima. Tako zapravo vještinu jasno možemo čuti i vidjeti u filmu Star Wars u kojemu je napisao teme za gotovo svakoga lika koji ih savršeno opisuje i prati njihova saznanja i otkrića ili u pustolovinama. Osim Star Wars filma, Williams je skladao glazbu i za Harry Pottera, E.T., Indiana Jones, Samo kući, Ralje, ali i brojne druge popularne filmove. Pa tako, gledajući dvije različite scene iz filma Star Wars, pokušajte odrediti koje kontraste u Williamsovoj glazbi primjećujete, to jest koje on glazbene sastavnice najviše koristi i koje su najviše izraženije kako bi se dočarali ugođaji i same te scene. Gledajući i slušajući ove dvije zapravo različite scene, mogli smo primijetiti da sa lirskim melodijama i mirnijim ugođajima naglašava upravo takve mirnije scene i scene u kojima likovi dolaze do različitih spoznaja, ali i ove zločestije scene, ako ćemo ih tako već nazvati, naglašava sa zanimljivim i kompleksnim ritmovima, ali i koristi različite skupine glazbala kako bi dočarao napet ugođaj ili pak opuštajuć i vesel ugođaj. U sljedećem zadatku pogledat ćemo istu filmsku scenu s četiri različite glazbene podloge. Tijekom gledanja odredite na koji način različite glazbeno izražene sastavnice, kao što su tempo, dinamika, melodija i izvođači, utječu na sam doživljaj scene. Možemo li doživjeti filmsku scenu bez originalne glazbene podloge? Pogledajmo i poslušajmo.
Nakon gledanja i slušanja filmske scene na 4 različita načina, možemo primijetiti da glazba uvelike može promijeniti naš osobni doživljaj scene. Ukoliko je glazba bila sporija, napetija i u crescendo, to je s postupnom poglašavanju, imali smo doživljaj iščekivanja kao da će se nešto strašno dogoditi. A ukoliko je glazbena podloga bila veselog karaktera, nismo imali doživljaj da lik iz filma odlazi u nepoznato na pustolovinu, već kao da ide na godišnji odmor na taj njemu već otprije poznat otok. Film iz koje smo gledali scenu naziva se Pirat iz Kariba, a pretpostavljam da ste svi vi dobro upoznati s njim. I tako, upoznavajući se sa poviješću i razvojem filmske glazbe, možemo zaključiti da je glazba vrlo važna sastavnica u filmu, da ona upotpunjuje doživljaje i omogućava da gledatelji u potpunosti dožive emociju filma, da nam je glazba posrednik u povezivanju s likovima i zbivanjima radnje i ono najvažnije, da jednostavno film ne možemo zamisliti bez glazbe. I evo, za kraj sata osmislila sam vam zanimljivu igricu pomoću koje ćete ponoviti svoje znanje o filmskoj glazbi. Igrica je osmišljena tako da ćete povlačiti i smjestiti određene pojmove pored odgovarajućeg opisa, to jest definicije tog samog pojma. I evo, drage učenice i dragi učenici, stigli smo do kraja ovog zanimljivog filmskog sata. Želim vam ugodan ostatak dana i da ispunite sve svoje obveze koje ste planirali. Doviđenja!